Glava 13. Ovako mi reče Gospod, idi i kupi sebi pojas lanen i opaši se njim, a ne meči ga u vodu. Tako kupih pojas po riječi Gospodnjoj i opasah se njim. Potom dođe mi opet riječ Gospodnja govoreći, uzmi taj pojas što si kupio, što je oko tebe, pa se digni i idi na Eufrat i sakrij ga ondje u kakvu rasjelinu kamenu. I otidoh i sakrij ga kod Eufrata kako mi zapovjedi Gospod. A poslije mnogo vremena reče mi Gospod, ustani i idi na Eufrat i uzmi pojas koji ti zapovjedi da sakriješ ondje. I otidoh na Eufrat i otkopah i uzeh pojas s mjesta gdje ga bijeh sakrio. A gle, pojas otruhnuo i ne biješe ni za što. Tada mi dođe riječ Gospodnja govoreći, ovako veli Gospod, tako ću učiniti da otruhne ponos Judin i veliki ponos Jeruzalemski. Toga naroda nevaljaloga što neće da sluša mojih riječi, što hodi po mislima srca svojega i ide za drugim bogovima služeći im i klanjajući im se. I bit će kao taj pojas koji nije ni za što. Jer kako se pojas pripoji oko čovjeka, tako bijah pripojio oko sebe sav dom Izraelov i sav dom Judin, veli Gospod, da bi bili moj narod na slavu i hvalu i diku, ali ne poslušaše. Zato im reci ovu riječ. Ovako veli Gospod Bog Izraelov. Svi se mjehovi pune vina, a oni će ti reći, zar ne znamo da se svi mjehovi pune vina? Tada im reci, ovako veli Gospod, evo ja ću napuniti pjanosti sve stanovnike ove zemlje i careve koji sjede mjesto Davida na prijestolu njegovu i svećenike i proroke i sve stanovnike Jeruzalemske. I razbit ću ih jednoga od drugoga i oceve i sinove, veli Gospod. Neću požaliti ni poštedjeti, niti se smilovati da ih ne potrem. Slušajte i čujte, nemojte se ponositi jer Gospod govori. Dajte slavu Gospodu Bogu svojemu dok nije spustio mrak, dokle se nijesu spotakle noge vaše po gorama mračnim, da čekate svjetlost, a on je obrati u sjen smrtni i pretvori u tamu. Ako li ovo ne poslušate, duša će moja plakati tajno radi oholosti vaše i roniti suze. Suze će teći iz oka mojega, jer će se zarobiti stado Gospodnje. Reci caru i carici, dolje sjedite, jer će se slavni vijenac vaš skinuti s vaše glave. Gradovi južni zatvorit će se i neće biti nikoga da ih otvori. Odvešće se Juda u ropstvo, sasvim će se odvesti u ropstvo. Podignite oči svoje i vidite one što idu od sjevera. Gdje je stado što ti je predano, stado slave tvoje? Šta ćeš reći kad te pohodi? Jer si ih ti naučio da budu knezovi nad tobom. Neće li te spopasti bolovi kao ženu kad se porađa? Ako li rečeš u srcu svom, zašto me to zadesi? Za mnoštvo bezakonja tvojega uzgrnuće se skuti tvoji i obučati se skinuti. Može li Etiopljanin promijeniti kožu svoju ili ris šare svoje? Možete li vi činiti dobro, naučivši se činiti zlo? Zato ću ih razmetnuti kao što razmeće pljevu vjetar iz pustinje. To je dio tvoj i obrok tvoj od mene, govori Gospod, zato što si me zaboravio i poustao se u laž. Zato ću ti ja uzgrnuti skute na lice da se vidi sramota tvoja. Preljube tvoje, rzanja tvoja, sramotna bludstva tvoja po humovima, po poljima, gadove tvoje vidio sam. Teško tebi, Jeruzaleme, zar se nećeš očistiti? Dokle još?